Pozdrav gledatelji, evo nas ponovo na mojem kanalu. Danas ćemo igrati Minecraft. U današnjoj epizodi ćemo bježati iz zatvora. Ovdje u zatvoru dali su nam da mi moramo za sve raditi u rudnicima. Tako da ja ovdje danas ću pokušati pobjeći iz ovog zatvora i preživljavati u divljini. Mi smo sad na dosta velikoj visini. Evo sada se pripremimo za bijeg. Te ne otiđemo od ovdje praznih ruku. A sada još čekamo da nam se ovi dva irona ispeku. Evo nas kupimo. Ovdje vani su se različiti tori. Nećemo sada jer nas tu više vidim. Što će se dogoditi? Doznat ćemo u nastavku. Evo nas, dragi gledatelji, u nastavku. Sada se pripremimo za bijeg. Doći ćemo sa stražne strane. Valjda nisu primijetili. Ovdje nisu. Evo to je.
Bunu göstermedi. Onu göstermedi ve öldü. Böyle çünkü ses kaydı istedim. Нет, конечно, видно. Поможем. Зомби выйдет. И еще один зомби. Ты крипер? Тут два крипера. И рада играть, или вы, соответственно,